Demokratski savez Hrvata u Vojvodini jučer je na temelju odluke vijeća i predsjedništva DSHV-a potpisao koalicijski sporazum sa Demokratskom strankom. Nastupamo na republičkim izborima u okviru koalicije sa Demokratskom strankom za Demokratsku Srbiju. U tome smislu i odziv naših simpatizera i članova koje smo pozvali da svojim potpisom podrže ovu izbornu listu, govori o tome da smo doneli ispravnu odluku. Naime, ovjera potpisa teče očekivanom dinamikom. Tu je negdje oko 35 potpisa na sat, počeli smo jutro su 9 sati i to je negdje otprilike i fizički limit ovjerivača, budući da imamo samo jednog ovjerivača ovdje. Ja očekujem da ćemo danas tijekom dana sakupiti sve neophodne potpise i da će predaja liste biti vjerojatno kasnije tijekom dana danas ili sutra prije podne, no to ovisi svakako i o administrativnoj obradi svih ovih ovjerenih potpisa i tako dalje. Dakle, mi evo definitivno počinjemo izbornu kampanju. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini ima svoje stabilno biračko tijelo koje se evo, ovoga puta odazvalo našem pozivu i ja sam siguran da će na taj način se odazvati i na sve druge aktivnosti u okviru izborne kampanje.